ujedno i pripala čast da vam predstavim našega današnjega autora. Inače, ta čast bi trebala pripasti gospođici Korneliji Krpačić, eto, nažalost, ona zbog spriječenosti nije mogla doći u sam naš muzej i na ulož muzeja, te vas ujedno sve pozdravlja i ispričava se. Kada govorimo o Fikretu Baliću, govorimo o jednoj osobi koja je zaista većina nas Slatinčana je poznata. To je osoba koju vi možete svakodnevno susresti u gradu, u prolazu, stati i popričati. Možemo reći, eto, dobar duh Slatine, bez ikakve lažne skromnosti. To je njegova vanjska vizura. Kada govorimo o unutarnjoj vizuri, pogotovo muzejskoj djelatnosti, tada, evo, mi kustosi, promatrajući rad gospodina Fikreta Balića kroz muzejsku sekundarnu dokumentaciju, često vidimo njegovu lik. I zaista, Zavičajni muzej Slatina bio je u svojim prvim godinama mjesto i kuća gospodina Balića u kojoj je on izlagao. Prvih godina 86. godine, 2 godine nakon otvaranja Zavičajnog muzeja Slatina, gospodin Balić je imao svoju prvu samostalnu izložbu. Što se tiče rada i samoga umjetničkog dojma gospodina Balića, evo, pripremili smo katalog svima, zaista možete čitati prekrasan predgovor gospođice Krpačić i više saznati o samom autoru. Evo ga, ukratko, sad bih samo zamolio autora da vam nešto kaže. Dobro večer svima. Ja ću samo iskoristiti prigodu da zahvalim svima koji ste večeras tu, mojim prijateljima, ljubiteljima slikarstva, mojim kolegama. Drago mi da ste tu i hvala vam lijepo što ste došli. Evo ga, načelnice. Vi ste navikli na malo duže otvaranje, ali ipak osnovu malo skratili ove godine. Dobro večer svima. Meni je doista žao što gospođice Kornelije nema, jer očekivao sam da ćemo čuti nešto više osvrt jedan na rad i ovaj novi ciklus, možemo reći, gospodina Balića. Ja bih ga možda opisao sa 3 riječi koje proizlaze iz ovog teksta. Ovdje to je ekspresionizam, to je apstrakcija i to je geometrija. Sve ostalo bi puno više i lakše mogla reći sama kritičarka, možemo tako reći. S druge strane, evo, Fićo je rekao svega 3 rečenice, kako to on obično biva. Ja ga znam upravo te negdje iz 86. godine. Gdje je bila te prva izložba? U Dvorcu, kasnije i po kafićima i po svim prostorima grada, ako se ne varam. Znamo ga i kao glazbenika i evo, ja vjerujem da me večeras nije pozvao ovdje, iako bi morao službeno doći kao gradonačelnika, u svakom slučaju me pozvao prije svega kao prijatelja s kojim surađujem dugi niz godina. Doista mi je drago što je Fićo našao zapravo svoj životni prostor za djelovanje upravo u Slatini, s koje je malo izbjegao tu u jedno susjedno mjesto, ali to ćemo mu svi vrlo rado oprostiti. I s obzirom da je u pitanju novi ciklus, evo ja ću se biti toliko slobodan pa ću vam pročitati jednu pjesmu koja zapravo govori upravo o tome da svaki novi ciklus je nekakav novi svemir, a svaki svemir donosi puno toga što možemo prepoznati, samo se trebamo prepustiti. Dakle, nešto sam davno napisao, a tiče se zapravo vrata kroz koji cijeli život prolazimo. Vrata. Vrata života. Plačem započinje i završava sve. Kraljevska vrata mora otvoriti kraljevska ruka. Vrata mudrosti rijetki otvaraju baš do kraja. Snovita vrata nadopunjuju javu nedodirljivo. Zalutalo me kroz noćomorna vrata samo suđu. Korake čute, prašinom prekrivena vrata vremena. Vrata sjećanja, iskreno, neiskreno, zaškripuckalo. Vrata samoće otvoriti samo u najvećoj nuždi. I tek odškrinuta nijema vrata tajne otvaraju svemir, a mi imamo čast taj svemir večeras upoznati upravo u prostoru muzeja, da svečano otvaram i ovu izložbu i noć muzeja u 15. put. Hvala vam lijepo. Evo, hvala gradonačelniku na zaista lijepim riječima. Sve vas pozivam za nastavak našeg programa. Slobodno se možete od njega nešto pojesti, a
a onda u konačnici postoji stalni postav i ostali zadržaj što sam za Evo ga također, ovdje imamo i jednu glazbenu radnju. Marko Rusanov i Tino Tonković će nam ovaj ugođaj izložen malo više potpuniti, čak i taj pisat od glazbenog glasa. Evo, hvala vam.